Dragi moji prijatelji, na YouTubeu, na Facebooku, na prijatelji u stvarnom životu, iako vrijeme koje ja ulažem u ovaj Facebook, u YouTube, postaje zapravo dio moga stvarnog života. Htjela bih vam nešto reći, a povod mi je jedan video koji sam snimila, pa nisam dobro okrenula mobitel, tako da i čak sam u toku snimanja pokušala to popraviti, pa nisam uspjela. Neću ga izbrisati, vi ste ga gledali i naučili iz njega nešto što bi ja sad samo htjela podcrtati. Čovjek griješi, ne sekirajmo se kad pogriješimo, nije strašno pogriješiti, nije pametno ne priznati da si pogriješio. Osim toga, dragi prijatelji, iz svake se greške uči, a nije tako strašno. Čovjek okrene mobitel ako gleda ili okrene malo glavu, može se riješiti. Ostavit ću taj video da i mene i vas podsjeća na to da je u redu griješiti i da možemo to sebi priznati i zamoliti one kojima možda posebno smeta da nam oproste.